Pa, znači, dobro, činjenica je da sam bio, i rekao sam da sam u jednom slučaju vjerojatno, i ako tu piše, a onda nismo mogli smo pisati bilo što, ali smo napisali ono što je stvarno bilo. Ako je to takav veliki grijeh. Ovaj čovjek postao direktor vodovoda nakon Vlaheka. Spasio je tvrtku s ruba stečaja. Znači, svi računi su se uspjeli namiriti. Došli smo u apsolutnu solventnost. Usprkos dobrim rezultatima, Paulić je smijenjen. Prosite, opet mi molim vas, razjasnite logiku da je vratio na mjesto savjetnika direktora čovjeka koji je prije 3 godine firmu doveo u teške gubitke od 10 milijuna kuna. Znači, on vam je u redu za savjetnika direktora, a direktor koji ostvari dobit i dovede poduzeće u plus, on nije dobar. Bilo je to prije nekoliko tjedana. Nakon toga smijenjenog Damira Paulića, nezavisni član gradskog vijeća nominira za zlatnu plaketu grada. Da ironija bude veća, predsjednik odbora za imenovanje je Zlatko Vlahek. Smijenjeni direktor odgovoran za gubitke u vodovodu i on, gradonačelnik, žele izbjeći dodjeljivanje nagrade Pauliću. Tu sjednica gradskog vijeća postaje zanimljiva. Pa nemojte biti tako uskogrudni. Tog čovjeka smo smijenili na pravdi Boga sa pozicije direktora. Pa hajdemo, dajmo to profesionalno priznanje. Nedvojbeno je učinio puno. Nismo morali sanirati Baranjski vodovod. Ovo je prvi put od kad postoje priznanje grada Belog Manastira da gradsko vijeće donese odluku mimo prijedloga odbora za priznanja. Jer takvo priznanje podrazumijeva izniman gospodarski doprinos gradu, a tomu trenutačna gradska vlast nikako ne želi priznati. Sve ste poduzeli samo da ne date nagradu gospodinu Damiru Pauliću. Pa naravno, pa bar 10 ljudi ima koji su u ovom gradu zavrijedili na takvu nagradu prije njega. Od novinara iz lokalnih medija doznali smo da zapravo nema bolje osobe za takvu nagradu. Podsjetimo, prije nekoliko tjedana bili smo u Belom Manastiru zbog priče o korupciji u Baranjskom vodovodu. Gradom su počele kolati informacije kako će se u vodovod vratiti čovjek koji je prije Paulićevog dolaska i doveo tvrtku u gubitke, Zvonko Vlahek. Nakon što nam je gradonačelnik u telefonskom razgovoru objasnio da je to njemu logično, objašnjenje smo zatražili od njegovog zamjenika, inače predsjednika Skupštine vodovoda. Na našu nesreću, tog je dana bio blagdan. Rado razgovarati s vama, stvarno nisam zadovoljan, ali evo danas bi stvarno volio... Pa gledajte, obzirom da smo mi došli jučer iz Zagreba, dakle, to je ipak skoro 4 sata vožnje. Malo mi je problem doći ponovno sutra ili preko sutra, nije samo tako. Mislim, puno je vremena. A kad se već vidimo i kad ste već ovdje danas, ne vidim razloga da danas ne pričamo o tom. Evo, ja kažem, ako budete htjeli, samo slobodno se obratite, nikakav problem, nije, daću izjav, drage volje. Ali zašto ne sada? A zbog današnjeg dana. I tako smo na taj razgovor morali pričekati još jedan dan, kao i na onaj s novim direktorom vodovoda. Gospodin Zvonko Vlahek je stavljen, znači vraćen je na svoje radno mjesto, referent za ovrhe, a dalje komentara za ovo ne. A hoće biti savjetnik? Navodno ste dakle ustanovili mjesto savjetnika direktora? Navodno ja vidim da imate informacije za to, pa ja komentara za to nemam. Pitam vas, ne znam, navodno ćete imati savjetnika, ali ga imate ili nemate? Čujte, sad ga trenutno još nemam. Dobro. Navodno ću ga imati. A sad ja bi ovo ostao. Saznat ćete kasnije. I tu je novi direktor vodovoda odlučio da više ne želi s nama razgovarati, kao niti Zlatko Vlahek, ali i većina upućenih u malverzacije koje su se godinama događale u Baranjskom vodovodu. Neslužbeno smo razgovarali sa više od 6-7 ljudi, pričali telefonom, nazivali, vozili se po lokalnim selima kako bi saznali informaciju više. Dostavili su nam dokumenata, no većina ljudi nije htjela pred kameru. Svi su u nekakvom strahu od lokalnih moćnika, kako kažu, koji već 10 godina drmaju Baranjskim vodovodom. A da politika koje se građani boje, a snalažljivije koriste, smjenjuje i postavlja podobne kako je to odgovara, potvrdilo se još jednom na sjednici gradskog vijeća s početka priče. Predlagatelj odbor za dodjelu javnih priznanja, izvjestitelj gospodin Zvonko Vlahek, prijedlog je prethodno razmatrao gospodin gradonačelnik. Gospodine Vlahek, izvolite. Znači, većinom glasova je predloženo je gradskom vijeću
zlatna plaketa da se grada Belog Manastira da se dodijeli gospodinu Damiru Pauliću iz Belog Manastira, predložena od vijećnika gospodina Roberta Jankovića, za izuzetan doprinos u razvitku gospodarstva Belog Manastira. I tako si je vladajuća politička garnitura Belog Manastira zabila autogol. Spletom okolnosti dovedeni su u situaciju da nisu mogli ignorirati Paulićevu nominaciju. Uz Paulića je još troje zaslužnih građana trebalo dobiti nagrade. Iako stisnuta u kut, gradska uprava je odlučila. Paulić nagradu neće dobiti, pa makar izmijenili kompletnu ustaljenu proceduru. Poslovnik kaže odluku donosi gradsko vijeće. I na svakoj točki dnevnog reda do sada, Zdenko, glasali smo o prijedlogu odluke. Da ili ne? Na kraju to je gradsko vijeće, neka gradsko vijeće odluči kako će, šta će. To određujem pauzu još jedno od 10 minuta. Traženjem prve stanke u vijeću je počeo politički igrokaz. Postalo je jasno da je dodjeljivanje nagrada zaslužnim građanima potpuno sporedna stvar. Dajem ovo na glasovanje, tko je za to da se vijećniku odobri da iznese amandman? Tko je protiv? S 10 glasova za i 7 protiv, dopušta se vijećniku Juhasu da iznese amandman na ovu odluku. Ekipa na vlasti ima većinu, 10:7 glasova. Paulićeva nominacija je odbijena, povelju je dobila iskusna učiteljica Lidija Šumiga. Zanemarite ime grada, stranačka pripadnost još je manje bitna. Ovo je politika koja se može preslikati u bilo koju drugu sredinu u Hrvatskoj. Odluka kako će biti, već je unaprijed donesena. Sve ostalo je igrokaz. Za nas naivnu publiku koju se uvjerava da živi demokraciju, rasprava o ovoj točki dnevnog reda kome će se dodijeliti gradska nagrada trajala je 45 minuta. Ona o proračunu grada Belog Manastira trajala je oko 10.